osjetili smo potrebu da kao crkva, zahvaljujući najprije našem osvjedočenom prijatelju, gospodinu Arnaud Bujoni i njegovoj organizaciji, dobrotvorno i solidarno za Kosovo, damo svoj doprinos da se još više poboljšaju uslovi za pacijente koji se leče ovdje u bolnici u Lapnom selu. Eto, ovo je samo jedan mali znak pažnje i pomoći koji smo mi ukazali, a rekao bih da je to samo jedan odgovor na svu žrtvu i ljubav koju su lekari pokazali prema pacijentima, među kojima je bilo i sveštenika i monaha i naših vernika koji su ovdje eto, bolovali i koji su izlečeni i samo reči hvale smo čuli za odnos lekara i svih osoblja ovdje prema njima.